Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam i hrvatske novinare, ali isto tako i dopisnike medija iz raznih država članica i van Europske unije, iz Brisela, koji su ovih dana s nama u Hrvatskoj. Drago mi je da smo jučer imali vrlo sadržajan i koristan dijalog. Želim na početku pozdraviti mog prijatelja Charlesa Michela, predsjednika Europskog vijeća, zaželjeti mu puno uspjeha u radu na ovoj odgovornoj dužnosti za koju je dobio konsenzualnu potporu svih šefova država i vlada krajem lipnja, odnosno početkom srpnja, te mu zahvaliti što je posjetio Hrvatsku odmah na početku naših 6 mjeseci predsjedanja Vijećem Europske unije. Danas smo vrlo otvoreno i vrlo sadržajno razgovarali o zajedničkim prioritetima u sljedećih nekoliko mjeseci. Predstavili smo gospodinu Michelu ključne elemente hrvatskog predsjedanja, onima kojima smo govorili više puta, i o Europi koja se razvija, koja povezuje, koja štiti, koja je globalno utjecajna. Posebno smo dotakli nekoliko aktualnih tema, prije svega pregovore o višegodišnjem financijskom okviru. Taj posao koji ulazi u svoju završnu fazu je, kao što znate, zaključcima Europskog vijeća u prosincu vrlo jasno zadužio gospodina Michela da koordinira i vodi pregovore o takozvanoj pregovaračkoj kutiji za višegodišnji financijski okvir u ovih zadnjih godinu dana kada se prema krajnjim rokovima višegodišnji financijski okvir treba i usvojiti. Hrvatska će u tom pogledu, kao predsjedajuća vijeća, pomoći njegovim naporima i kroz konzultacije sa drugim članicama, ali osobito u takozvanom međuinstitucionalnom dijalogu, dakle između vijeća, komisije i Europskog parlamenta na raznim razinama, uključujući i vijeće za opće poslove te stalne predstavnike u Briselu, da se osim političkog dogovora o ukupnom okviru proračuna, okvirnoj distribuciji sredstava po pojedinim prioritetima, usvoje na vrijeme i zakonski akti koji se donose zajedno između vijeća i Europskog parlamenta na vrijeme. Tih akata je skoro 50-ak. Prema tome, dogovorili smo vrlo tjesnu suradnju u sljedećim mjesecima između, naravno, nas dvojice, ali i naših suradnika koji će na dnevnoj bazi koordinirati ovaj posao uz želju da ostvarimo progres i na dobrobit prioriteta za sljedećih 7 godina, ali isto tako i u razumnom vremenskom roku. Druga tema o kojoj smo danas razgovarali je dovršetak pregovora, odnosno pravnih procedura u vezi izlaska Ujedinjene Kraljevine iz Europske unije. Dakle, tema Brexita bi barem u ovoj svojoj prvoj fazi trebala biti okončana sa 31. siječnja. Hrvatska je kao predsjedajuća spremna na razini Vijeća za opće poslove 28. 29. siječnja dovršiti taj posao do kraja, osigurati suglasnost Europskog parlamenta, provesti pisane procedure i na taj način uz prethodne konačne odluke u Londonu zaključiti ovu fazu odnosa. Mi smo isto tako, zajedno i sa gospodinom Michelom, ali i sa Europskom komisijom, a osobito sa glavnim pregovaračem Michelom Barnierom, spremni raditi već od sredine idućega tjedna intenzivno na dogovoru o pregovaračkom okviru za buduće odnose između Ujedinjene Kraljevine i Europske unije, sukladno završnim odredbama ugovora o povlačenju, razdoblje u kojem bi se trebao zaključiti takav budući sporazum je do kraja ove godine. U tom pogledu nastojat ćemo pronaći i pravu metodologiju i pravi sadržaj da se na dobrobit obiju strana po mogućnosti taj posao okonča. Postoji mogućnost da zbog zahtjevnosti procesa eventualno dođe i do produljenja, no da bi do njega došlo prema odredbama ugovora o povlačenju, takvu vrstu zahtjeva treba podnijeti Ujedinjena Kraljevina. Treća tema o kojoj smo razgovarali je za nas posebno važna, a to je održavanje sastanka na vrhu između šefova država i vlada članica Europske unije
i država jugoistoka Europe ovdje u Zagrebu početkom svibnja. Nama je drago da je predsjednik Michel prihvatio našu inicijativu i da će zajedno s nama raditi i na kvalitetnoj pripremi tog sastanka, a onda isto tako i na zaključcima koji bi trebali odrediti dinamiku budućih odnosa, osobito institucionalnog aspekta, prema Europskoj uniji svih nama šest susjednih ili bliskih država. S te strane Hrvatska želi poslati poruku da je ovo dio Europe, pa i dio svijeta, o kojem imamo posebna i specifična znanja i upravo tu činjenicu želimo iskoristiti kako bi ovakvi sastanci 20 godina nakon prvog zagrebačkog sastanka na vrhu, koji je bio održan ovdje 24. studenoga 2000. godine, mogli rezimirati ostvareno, a Hrvatska je, to ću još jednom ponoviti, uspješna priča od 2000. pa do danas. Jedini smo sa jedne strane stola prešli na drugu stranu stola, nismo otišli u nikakvu regiju, o čemu je bilo govora tada još 2000. nego smo osnažili svoj međunarodni položaj, osnažili i oplemenili svoj suverenitet članstvom u Europskoj uniji i omogućili bolji gospodarski razvoj, veću solidarnost i veća ulaganja u hrvatskom društvu. Sličan put i u reformskom smislu i u vrijednosnom smislu želimo uz ispunjavanje kriterija i svim državama jugoistoka Europe. Mi ćemo nakon ove konferencije za medije nastaviti naš razgovor. Razgovarat ćemo i o konferenciji o budućnosti Europe, gdje Hrvatska ima zadaću koordinirati stajališta vijeća. Na tom planu počinju razgovori već ovoga tjedna i idućega tjedna, a i naravno o ostalim ključnim europskim temama. Predsjednik Michel zna da je za Hrvatsku, sad govorim o nacionalnom svojstvu, posebno važno da u razdoblju koje je pred nama, uz prioritete predsjedanja, radimo na ostvarivanju dva naša cilja glede dublje integracije. Jedan je članstvo u šengenskom području, a drugo je, naravno, postupno uvođenje eura, sukladno našoj strategiji koju smo usvojili 2018. godine. Razgovarat ćemo i o izazovima vanjskopolitičkim i svemu onome što se trenutno zbiva na globalnoj razini sa posebnim osvrtom na situaciju u Iraku, odnosno odnose sa Iranom. Toliko za uvod. Zahvaljujem. Hvala predsjedniče. Molio bih sada i predsjednika Europskog vijeća, gospodina Charlesa Michela, također da se obrati. First of all, I would like to thank you. Prije svega, dragi Andrej, htio bih vam zahvaliti i reći koliko je važan ovaj sastanak i htio bih čestitati vašoj zemlji na prvom predsjedanju Europskim vijećem. To je važno za vašu zemlju, a važan je ovaj trenutak i za Europsku uniju. Ja sam optimist jer sam siguran da ćemo moći dobro surađivati kako bismo se zajedno suočili sa teškim izazovima koji su pred nama. Prvi prioritet koji smo naglasili već jutros je taj proračun Europske unije. To je jako važna, ne samo tehnička, nego i politička odluka da se odluči koji su prioriteti i tu treba donijeti određene odluke kako bismo se mogli suočiti sa osmim važnim izazovima kao što je digitalna agenda, migracija, klimatske promjene. Važno je da nađemo pravu ravnotežu između klasičnih europskih politika koje se odnose na veću konvergenciju, a i uz podršku za važne sektore kao što je recimo poljoprivreda, ali istovremeno i moramo se suočiti i sa novim izazovima kao što su migracije, klimatske promjene i inovacije. Isto tako mora biti moguće naći sve ono što trebamo definirati kad se radi o našim vlastnim resursima, i to je važna rasprava koja je već započeta u Europskom parlamentu. Moramo vidjeti kako ćemo doći do interinstitucionalne suradnje, jer naravno Hrvatska ima važnu ulogu kao kao zemlja koja predsjeda vijećem, ali
Međutim, Europski parlament također ima važnu ulogu u ovom procesu i stoga premijer Andrej Plenković i ja sam ćemo morati raditi zajedno kako bismo što bolju suradnju ostvarili sa Europskim parlamentom i kako bismo svi zastupnici u parlamentu bili što više uključeni. I to trebamo pokušati što prije ostvariti napredak kako bismo dali jasan signal da smo spremni i da smo u stanju nositi se sa svim izazovima koji su pred nama. Točka broj dva, Brexit. Naravno, Brexit je nešto što je odabrala Velika Britanija i moramo za to pokazati poštovanje. Sad je prvi i prioritet da se primijeni taj sporazum o povlačenju, posebno vezano za prava građana, kako Europske unije, tako i Velike Britanije. Moramo istovremeno pripremiti sljedeće korake. To će biti složeno i teško i tu će biti važnih odluka. Međutim, mi želimo promovirati, promicati europske interese. Važno će biti da europske kompanije i građani i osiguraju svoju konkurentnost, a nadamo se da ćemo moći naći prave kanale pregovaranja. Već smo pokazali tijekom prošlih godina da je moguće jamčiti veliku razinu jedinstva između zemalja članice, a želimo isto tako jamčiti i dalje prioritet toga jedinstva zemalja članica. Znamo da će tu biti poteškoća. Važno je da se u ovoj važnoj temi isto tako ostvari progres kako bismo mogli i na kratki i na srednji rok osigurati određenu predvidljivost. Treća točka, i znam da je važna ta točka upravo za vašu zemlju, ali ne samo za vašu zemlju, a to je da se zajamči veća razina sigurnosti u našem susjedstvu. Europska unija želi dati jasne signale zemljama u susjedstvu, a to se isto tako odnosi i na proces proširenja, posebno se to odnosi na dvije zemlje, Albaniju i Sjevernu Makedoniju. Prije nekoliko mjeseci donesene su važne strateške odluke u Europskom vijeću gdje se govorilo o mogućnosti da se dođe do dogovora. Prema tome, važno će biti tijekom sljedećih tjedana da premijer Plenković i ja zajedno budemo krenemo u ozbiljnu političku pripremu kako bismo mogli dati jasan signal, bar se nadam, što znači da se nadam da ćemo uspjeti ubrzati ovaj proces kako bismo jasno mogli reći kakva je situacija odnosno na pojedine od ovih zemalja. Imat ćemo još prilike razgovarati o važnim temama, a jedna mislim da je važna, a to je uloga koju ćemo mi imati kao Europska unija u vanjskom svijetu. Mislim da je u svijetu izvan Europske unije. Mi imamo 500 milijuna građana, mi smo ekonomska sila i ja sam uvjeren da na međunarodnoj razini trebamo promicati još više naše vrijednosti i naše interese. A to znači, recimo, da se trebamo uključiti u međunarodno djelovanje i zbog toga ja kao predsjednik Europskog vijeća pokušavam koristiti razne kanale. Razgovarao sam sa Bitiću u subotu u Turskoj i u Egiptu. Mislim da je dijalog jako važan, a važno je isto tako ostvariti napredak, poduzimati korake u pravom smjeru. Stoga ćemo mi sa svim našim partnerima nastaviti taj dijalog gdje ćemo pokušati dalje razvijati kanale komunikacije, jer mislim da je važno za Europsku uniju ne samo da promatra što drugi odlučuju u naše ime, nego da naša zajednica isto tako bude aktivni igrač i štiti naše interese, a to je sigurnost, stabilnost, kako bismo spriječili dodatne poteškoće
for our own stability. To je važno, takav razvoj događaja važan je i za naš prosperitet i za našu sigurnost. Stoga smo snažno predani tome da Evropska unija bude više uključena na međunarodnoj razini, a sa zemljama članicama imat ćemo priliku aktivno biti predani ne samo u kratkom roku, nego i u srednjom i dugom roku upravo tom cilju. Hvala vam lijepo. Miro Aščić, Hrvatska televizija, pitanje upućujem naravno obojici. Kada je riječ o višegodišnjem financijskom okviru, očigledno je da tu postoji više različitih interesa. Gdje najviše zapinje, a s druge strane Hrvatska je više puta kazala kako je za nju posebice važna kohezijska i poljoprivredna politika. Hoće li tu doći do smanjenja resursa i hoće li Hrvatska u konačnici moći biti zadovoljna? Hvala. Hvala lijepa. Naravno da smo razgovarali o višegodišnjem financijskom okviru sa dva aspekta. Dakle, vrlo je važno, a to posebno govorim za hrvatske medije, dakle, nama je u interesu da u ovoj završnoj fazi pregovora oko takozvane pregovaračke kutije, to jest konačnih iznosa i ukupnog volumena proračuna i distribucije po pojedinim politikama, poljoprivreda, kohezija, sigurnost i ostali izazovi, da te pregovore vodi predsjednik Michel. Zašto? Zato što se očekuje od onoga ko vodi te pregovore da bude neutralan. Upravo stoga i postoji ova dužnost da on zastupa europski interes, premda je on bio premijer Belgije do nedavno. Njegova kolegica i nasljednica će brinuti o interesima Belgije, a on će brinuti o interesima cijeloga svih institucija pa i cijeloga proračuna. To Hrvatskoj uz uvažavanje svega onoga što radimo kao predsjedavajući na razini vijeća, u diplomatskim, u političkim konzultacijama, u razgovorima s Europskim parlamentom, trijalozima, ostavlja prostor da se zalažemo i za one aspekte konačnog dogovora koji su nama važni. Ja sam naravno više navrata do sada upoznao predsjednika sa činjenicom da je Hrvatska najmlađa članica Europske unije, država koja je imala prigodu samo koristiti samo jednu europsku perspektivu financijsku, dakle samo 7 godina europskog proračuna. 90-ih nije imala ni predpristupnih fondova, ni ugovornih odnosa, ni makrofinancijske pomoći za razliku od drugih država Srednje i Istočne Europe. Ukupan iznos koje su države Srednje i Istočne Europe dobile od 2004. do danas, podsjećam još jednom, je 365 milijardi eura. Tih 365 milijardi eura su učinile život naših susjeda, prijatelja boljim i kvalitetnim. Njihova gospodarstva, njihova infrastruktura, njihova poljoprivreda, njihov ravnomjerni regionalni razvoj. Upravo iz te optike, a da ne govorimo o ratnim štetama koje smo imali zbog agresije na Hrvatsku, Hrvatska želi da ju u idućoj financijskoj perspektivi, s obzirom da se smanjuje ukupni volumen zbog izlaska Ujedinjene Kraljevine, ali i novih prioriteta o kojima je govorio Charles, i klimatske promjene, i pitanje migracija, i ulaganja u znanost, inovacije, sve ono što je također bitno i dobro što mi podržavamo, to su novi izazovi, da pronađemo način kako da se ovaj uistinu specifični položaj Hrvatske u okviru konačnog dogovora uzme u obzir. To je jedna od zadaća na kojoj ćemo zajedno raditi i komunicirati i u budućnosti. Just one word. These negotiations will be samo jedna stvar. Ovo će biti vrlo teški pregovori, ali jer je početna točka sama teška zbog toga što će 60 milijardi biti manje kad ode Velika Britanija. Zato ću ja nastojati postići kompromis. Zato ćemo tekom sljedećih dana i tjedana raditi ozbiljno sa brojnim zemljama na bilateralnoj razini kako bismo mogli ustanoviti što je politički realno. Naravno, kohezija je vrlo važan cilj i moramo pokušati napraviti što je naći kompromis uzimajući u obzir koliko je važno ostvariti progres, napredak vezano za konvergenciju. Ali trenutno
imamo poziciju između zemalja pitanja koje žele. Moramo biti inovativni i moramo vidjeti da li je moguće kroz ostvariti napredak vezano za modernizaciju, na primjer činjenicu treba više uzeti u obzir činjenicu da se je došlo do klimatskih promjena. To je posebno važno nakon što je odluka donešena u prosincu prošle godine da Europska unija bude do 2050. ugljično neutralna zemlja. Dobar dan, Mateja Dominiković, N1 televizija. Najprije pitanje za premijera hrvatske vlade. Što će biti sa Zagreb summitom? Nekako imamo dojam da vam je to kruna predsjedanja, pa ako možemo pitati, očekuje li se onako svojevrsni, da kažemo, breakthrough ili failure s druge strane, kako mnogi skeptici tvrde. I za gospodina Charles Michela, ukoliko želi odgovoriti na ovo pitanje također. I još jedno dodatno, ako je moguće, možete li nam otkriti barem neke detalje sastanka sa izabranim predsjednikom Republike Hrvatske Zoranom Milanovićem? Hvala lijepa. Što se tiče zagrebačkog sastanka na vrhu, ja sam i u svom uvodnom obraćanju kazao što Hrvatska želi i zašto organizira ovaj summit. Mi smo kao zemlja koja se ima prigodu pozicionirati u međunarodnoj zajednici ojačali svoj međunarodni položaj, ojačali svoj utjecaj u Europi i smatramo da kad imamo baš ovih 6 mjeseci ovako snažnu i specifičnu poziciju, da onda moramo sa našim inicijativama i našim idejima dati dodatnu vrijednost cijeloj Europskoj uniji. Mi vjerujemo da o našem susjedstvu znamo možda ponešto više, detaljnije i bolje nego drugi i osjećajući tu odgovornost i tu privrženost da podupiremo reformske procese i europski put nama susjednih zemalja, smo zaista željeli da ovaj zagrebački sastanak na vrhu bude 20 godina nakon prvog, da praktički odredi dinamiku odnosa u idućem desetljeću, da se po mogućnosti prije zagrebačkog sastanka na vrhu pronađe rješenje za deblokiranje odluke o početku pristupnih pregovora, to je sazivanju međuvladine konferencije između Europske unije i Albanije i Europske unije i Sjeverne Makedonije. Na tome radimo. To je bio i predmet mojih razgovora sa francuskim predsjednikom Macronom. Biće i večeras i sutra i sa predsjednicom Europske komisije, a bit će već idućeg tjedna u Europskom parlamentu sa svim političkim skupinama i predsjednikom Sassolijama, potom i sa kancelarkom Merkel u Berlinu u četvrtak. Mi na tome radimo zaista predano i ministar Grlić i svi ostali koji su angažirani. Vjerujemo da možemo napraviti uspješan summit, referentan summit, summit koji će označiti svoju vrstu novu stranicu. Stoga i ovih nekoliko mjeseci koji su pred nama, u stalnom dijalogu sa zemljama kojih se najviše i tiče taj napredak, nastojimo stvoriti ukupno ozračje uz potporu nove komisije, povjerenika Varhelija i glede metodologije, unapređenja metodologije pristupnih pregovora i određenih pomaka u ispunjavanju kriterija od strane Sjeverne Makedonije i Albanije. Na taj način mislim da bismo zaokružili našu ideju da taj sastanak bude uspješan i koristan za Europsku uniju, za Hrvatsku i nama susjedne zemlje. Kao što sam rekao, to će biti jako važan sastanak i zato želimo razvijati strategije i imati dobre pregovore, stoga je vrlo važno, jer je naša odgovornost da u pripremama tog sastanka na europskoj razini, a i na vanjskoj razini provedemo što je potrebno kako bismo vidjeli koje su mogućnosti, kako bismo došli do zajedničkog stajališta i da kako bismo ostvarili napredak. Već smo razgovarali o tome koje su mogućnosti sa članovima komisije
Moguće je ostvariti napredak, trebamo definirati određene zajedničke smjernice vezane za proces pristupanja, to je broj jedan, a broj dva, važno je isto tako, vidimo, moramo vidjeti da li će biti moguće jasan signal dati zemljama koje žele biti kandidati, kako očekujemo da one rade u budućnosti. U ovoj regiji isto tako je važno uzeti u obzir i činjenicu koliko postoji razumijevanja pojedinim zemaljama. Isto tako trebamo razmjenjivati te informacije kako bismo na strateškoj razini odlučili što želimo za u smislu zajedničke budućnosti. Imao sam jučer neformalni sastanak sa novim vašim predsjednikom i razgovarali Hrvatske i razgovarali smo o nekim općim pitanjima. Vjekoslav Đajić, Nova TV. Pitanje za gospodina Michela. Izvijestili ste jutros na svom Twitter profilu da ste razgovarali sa gospodinom Rohanijem. Tu sam na kraju. Hvala. Hoće li Europska unija učiniti išta više i može li učiniti išta više u ovom trenutku od poziva na smirivanje napetosti? Hvala. I am convinced that ja sam uvjeren da Europska unija treba igrati u toj regiji važniju ulogu, jer razgovaramo sa različitim akterima. Budući imamo snažan komunikacijski kanal sa SAD-om gdje možemo promovirati naše prioritete i naše interese, ali isto tako imamo i druge kanale komunikacije sa akterima u regiji. Sporazum koji imamo sa Iranom nije savršen, ali je sporazum koji je ispregovaran nakon dugih pregovora, prema tome omogućuje kanal komunikacije. Zato sam ja razgovarao jutro sa predsjednikom Rohanijom da vidim koje su mogućnosti da Evropska unija ima jaču ulogu u toj regiji. A zašto je to važno? Jer mislimo da ne trebamo čekati dok drugi ne odluče koji bi bili njihovi interesi. Za nas je, mislim, važnije da Evropska unija identificira i prepozna koji su naši interesi i da onda djeluje kako bi promicala upravo tako definirane naše interese. Tekom sljedećih tjedana uključit ćemo se brzo, jako u cijeli taj proces. Mi ćemo definirati našu poziciju, a imamo i važnu ulogu igrati i posebno naše članice kao što su Njemačka, Francuska i naravno Velika Britanija. Sada malo pozivamo i predstavnike medija iz drugih zemalja svakako da se uključe. Evo, može prvo pitanje, Bruno Waterfield, The Times. Samo mikrofon ako može. Bruno Waterfield, Times of London. Times iz Londona. Rasprava o višegodišnjem financijskom okviru, posebno o jazu koji će nastati nakon Brexita, pokazuje zapravo da postoji nedostatak jedinstva u Europskoj uniji. Pa bi vas oboje pitala, kako ćete zajamčiti jedinstvo tijekom Brexita i budućih pregovora vezano za ekonomsku situaciju, jer je to puno značajnije nego što je sama činjenica da će nedostajati određena sredstva u proračunu. Prije svega, mislim da je Evropska unija pokazala veliku razinu jedinstva kad se radilo o pregovorima vezanim za Brexit tijekom zadnje 3,5 godine. Mislim da je to upravo bio dobar primjer kako smo uspjeli ostati jedinstveni i pokazati solidarnost. Ne da je itko oko toga bio posebno
sretan, to želim naglasiti, a i to se stalno ponavljalo. Što se tiče različitih stajališta vezano za višegodišnji financijski okvir, to nije ništa neobično. Ja sam taj dosje pratio kad sam bio član Evropskog parlamenta i jasno je bilo da je situacija i tada bila ista. Uvijek imamo tu perennu dilemu između onih koji neto doprinose i onih koji više povlače. A sada imamo situaciju da jedan takava članica odlazi i tu se trebamo onda snaći, naći prostora koji će biti takav da možemo i dalje ispunjavati naše ciljeve. Pa sam optimističan što se tiče toga da ćemo naći zajedničke stajalište u mjesecima koje su pred nama i sa ulogu važnu Šarla. Što se tiče trgovinskih odnosa i reperkusija, mislim da smo sve potrebne studije napravljene i znamo ko će biti najviše pogođen Brexitom. Jasno, oni koji su bliži, koji imaju duže i bliže ekonomske odnose i ljudi koji žive u zemljama koje nisu njihove zemlje, više će osjetiti posljedice. Ali mi i dalje želimo raditi na partnerstvu između 27 zemalja članica kako bismo došli do sporazuma sa Velikom Britanijom vezano za buduću trgovinu koji će zadovoljiti i ono što su ambicije Europske unije, a i ono što želi Velika Britanija. Samo jedna stvar. Jedinstvo zahtijeva stalan napor. A i na nacionalnoj razini, kad morate pregovarati proračun, uvijek je to teško i složeno. A posebno je to složeno na razini Europske unije, jer ćemo se suočiti sa tim jazom zbog odlaska Velike Britanije. Ali vidimo sve više predanost da se zajedno ostvari napredak. Znamo koji su prioriteti, koji su izazovi pred nama. Znamo da je to digitalna agenda, da je to klimatska promjena. Znamo da trebamo više djelovati na eksternoj razini. Želimo biti u stanju zajedno donositi odluke. A što se tiče Brexita, važno će biti u prvoj fazi zajamčiti jedinstvo između zemalja članica kako bismo mogli postići dobar sporazum. Pitanje i za predsjednika i za premijera. Govorili ste o sastanku na vrhu u Zagrebu, o proširenju. Sjeverna Makedonija se zaista razočarala krajem prošle godine. Što vi mislite, što ćete uspjeti učiniti kako biste ponovo dali nadu Sjevernoj Makedoniji i kako biste razuvjerili neke države članice, posebice Francusku, koje imaju određene rezerve u pogledu na ove pregovore? Politička priprema tog susreta u Zagrebu biti će od presudne važnosti i strateška rasprava između država članica biti će vrlo važna. Otkad smo o tome prošli put razgovarali na vijeću i gospodin Plenković i ja smo vodili bilateralne rasprave sa brojnim državama članicama koje su zabrinute zbog te teme. I u nadolazećim tjednima ćemo pokušati postići konvergenciju između država članica kako bismo se svi okupili oko zajedničkog prioriteta koji je temelj procesa proširenja. O svemu treba razgovarati na najvišoj političkoj razini unutar Europske unije i vidjeti kako možemo postići napredak. Ta rasprava biti će komplicirana, biti će teška i morat ćemo puno raditi kako bismo postigli strateški dijalog između država članica koji će biti konstruktivan. Ali ono što je važno biti će da pošaljemo jasnu poruku
državama u regiji Zapadnog Balkana, zato što je to prilika da mi pokažemo svoj vanjski utjecaj. Toga smo svjesni. Kako mi možemo spriječiti poteškoće u budućnosti, to je da pošaljemo jasnu poruku i s njima ostane tim zemljama u našem susjedstvu i da s njima ostanemo u bliskoj vezi. To je način da osiguramo stabilnost u budućnosti. Hrvatska ima puno znanja i kompetencija i ima ekspertizu, ali ne samo Hrvatska, nego i druge zemlje u pogledu toga što predstavlja proces proširenja i kakva je situacija u tih 6 država. I to moramo iskoristiti kako bismo pripremili taj sastanak na vrhu u svibnju. I to će biti povezano i sa drugim temama kao što je višegodišnji financijski okvir, kao što je Irak, a implikacija Hrvatske i premijera Plenkovića će biti vrlo važna zato što on jako dobro poznaje čitavu regiju i iz prve ruke poznaje taj proces pristupanja. Evo samo da i ja nešto dodam, jer sam više manje na to pitanje jučer odgovorio tijekom našeg sastanka ovdje. Moramo na umu imati više različitih elemenata. Francuska je imala rezerve koje su bile više konceptualne prirode, koje su se ticale metodologije proširenja, odnosno metodologije procesa pristupanja. Povjerenik Varhelyi trenutno radi na jednom dokumentu. Nadamo se da će taj dokument biti dovršen do kraja mjeseca siječnja. I komisija će dakle predložiti novu metodologiju za proces pristupanja i vidjet ćemo hoće li se ta nova metodologija svidjeti Francuskoj. Pred 2 dana sam se sastao sa predsjednikom Macronom u Parizu i osjetio sam da postoji osjetljivost i tendencija da idemo u dobrom smjeru, da napredujemo po tom pitanju. Drugo pitanje je pitanje kriterija. Neki od kriterija je komisija gospodina Junckera ocijenila kao pozitivnima, a neke države članice se s time nisu složile. Zato moramo izmijeniti metodologiju. I vidjeti na koji način na novo postavljenu metodologiju Sjeverna Makedonija i Albanija mogu odgovoriti. Sjeverna Makedonija je promijenila ime, promijenila je ustav i mislim da to zaslužuje otvorenje pregovora. Mali podsjetnik, u Zagrebu pred 20 godina parafiran je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, to je bilo pred 20 godina u Zagrebu i vjerujem da je došao trenutak da postignemo napredak i da pokažemo političku volju i našu političku odgovornost. I ne samo za Sjevernu Makedoniju, nego i za Albaniju. Thank you, Sam Fleming from the Financial Times. A question for both the President and the Prime Minister. U vašem govoru jučer Boris Johnson je rekao da će njegova zemlja insistirati na samostalnosti vezano za ribarstvo. Je li moguće da se tako krene u pregovore? A drugo pitanje, da li je moguće dovoljan ostvariti napredak da se na summitu govori o tim pitanjima ili je to prerano? Što se tiče Brexita, pregovori su teški, ali da li je moguće doći do sporazuma? Da, moguće je. Ali svakako prvi put smo u jednoj posebnoj situaciji jer trebamo pregovarati o trgovini sa državom koja ima cilj da se udalji od Evropske unije. I jako je važno za Evropsku uniju da se zajamči ravnopravan odnos.
of the discussions we'll have kako i tu ćemo da tome ćemo trebati raditi u pregovorima sa Velikom Britanijom, ali mislim da trebamo raditi korak po korak kako bismo u pregovorima postigli napredak. Imat ćemo priliku da se razgovaramo o svemu i da identificiramo, prepoznamo koji su čiji prioriteti u tim pregovorima. To je jedini odgovor koji vam mogu dati. Što se tiče višegodišnjeg financijskog okvira, teško je danas reći kad ćemo moći dogovoriti na kojem sastanku na vrhu, no svakako ja smatram da je moguće da ćemo to riješiti u predviđenom roku. Vezano za višegodišnji financijski sporazum, i potpuno se slažem sa onim što je Šal rekao, ujedinit ćemo se kad bude potrebno i naći ćemo rješenja. Što se tiče ribarstva, pokazali smo jedinstvo ranije. Znamo koliko je ribarstvo važna politika za Veliku Britaniju, a i za druge zemlje na koje imaju atlantsku obalu na Atlantiku, i to će biti predmet pregovora. Michel Barnier i sam je jako iskusan vezano za upravo to područje pregovora i ima jasan okvir pregovora. Mislim da ćemo biti u stanju doći do sporazuma koji će osigurati sklad na Atlantiku politikom. Imam pitanje za predsjednika Michela. Jer vi ste rekli da Europa treba igrati važniju ulogu, ali pitam se, vi ste upravo rekli da želite da Europska unija bude u igri, ali jučer smo vidjeli da Rusija i Turska dogovaraju prekid vatre u Libiji, pa je pitanje za vas, zar na taj način ne pokazuje se, ne vidi da se Europa gubi teren umjesto da ga dobiva? I što drugo, što očekujete od sastanka koji imate predviđen sutra? Moj osjećaj je baš suprotno, da smo tijekom zadnjih dana i sati zapravo ojačali našu ulogu aktera u regiji. Razgovarao sam sa Antonijom Guterrezom prije nekoliko dana vezano za Libiju, a on je tu se je naglašeno da treba nastaviti berlinski proces. A jučer sam imao sastanak sa visokim predstavnikom Borelom kako bismo razgovarali opet o toj situaciji u Libiji, kako bismo vidjeli da li je moguće da Europska unija ojača svoju ulogu u tom problemu. Vidimo danas da postoje problemi u Libiji, a to može imati potencijalno teške posljedice za Europu. I zbog toga se trebamo više uključiti. A isto tako u Iraku važno je da Europska unija bude prisutna, a subotu idem u Tursku i u Egipat, i to upravo činim zato što mislim da je važno da kao Europska unija budemo prisutni i da branimo svoje interese. Da li je to lagano? Ne, nije. I da li je situacija kompleksna? Jest. Ali čak i kad SAD odluči da, iako je velik, znači SAD odlučio da napusti sporazum koji imamo sa Iranom, mi želimo dati podršku tom sporazumu, jer ne da je izvrstan, ali mislimo da nudi i osigurava kanal komunikacije koji će nam omogućiti smanjenje rizika u regiji. I trenutno smo u raspravi sa raznim liderima u toj regiji, jer smatramo da je važno stupiti u kontakt sa raznim partnerima kako bismo doveli do deeskalacije. Ali naravno, to je stalni proces sa korakom napred, korak natrag, ali važno je imati snažnu političku volju, a mi imamo snažnu političku volju da budemo više uključeni i više predani pitanjima koje treba riješiti na međunarodnoj razini.
Hi, Antonia Zeko for ZDF Television. ZDF Televizija, Antonia Zeko. Očito Hrvatska želi biti dio Schengena, ali tu sad ima problema vezano za granice, posebno vezano za imigrante koji dolaze iz Bosne i Hercegovine. Kako planirate osigurati sigurnost, posebno kad ste sada i predsjedavajuća zemlja Vijeća Europske unije? Hvala vam na ovom pitanju. Mislim da smo nešto o tome rekli jučer već. Hrvatska se priprema za Schengen. Dobila je pozitivno izvješće i zeleno svjetlo od Junckerove komisije, a i od povjerenika zaduženog za to pitanje, gdje su svi kriteriji detaljno provjereni kroz seriju konzultacija, nisu samo razmjenjivanje dokumenti, nego i stručnjaci. Mi smo isto tako određeni novac primili u obliku šengenske kuverte. Imamo 121 milijun koji smo stavili na stranu da bismo ojačali kapacitete i dali trening našoj pograničnoj policiji kako bismo bili u stanju kontrolirati i spriječiti ilegalne migracije. Želim ponovno reći, Hrvatska, za razliku od nekih drugih zemlja, nije izabrala da izabere, da stavi žicu na granicu sa Bosnom i Hercegovinom. A zašto? Zato što je to naša prijateljska susjedna zemlja, to je zemlja s kojom imamo puno toga zajedničkoga, pa ne želimo podizati prepreke, niti stavljati bodljikavu žicu između naših dviju zemalja, a posebno tamo gdje na obe strane granice žive Hrvati i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. To nećemo napraviti, ali što ćemo napraviti vezano za sprečavanje ilegalnih migracija, pratit ćemo međunarodne konvencije, respektirat ćemo zakone i sve humanitarne aspekte. Bude bilo kakvih problematičnih situacija, sve ćemo provjeriti i istražiti. I to smo radili do sada i radit ćemo i dalje. Ne želimo da ruta sa istočnog Mediterana i zapadnog Balkana postane problem za našu zemlju. Zato zastupamo kontrolu većine vanjskih granica Evropske unije, a to je granica između Turske i Grčke, Grčke i Bugarske. Taj ćemo stajalište i dalje braniti i radit ćemo na tome da dođemo do pozitivne odluke vijeća, no pretpostavljam da će to biti nakon što završi predsjedanje Hrvatske i ne mogu vam reći točan datum. Hello. I can ask question in English as well. My name is Teja Trubić Macan. I'm from Croatian Daily imam pitanje za obojicu. Koliko je realno da se prihvati višegodišnji financijski sporazum za vrijeme hrvatskog predsjedanja i što će se dogoditi vezano za zeleni European Green Deal, odnosno zeleni plan Europe, jer je to dosta skupo. Što će se dogoditi s tim prioritetima i kako mislite da će to utjecati na gospodarstvo? Što se tiče rokova i vremena, mogu dati isti odgovor. Mislim da ćemo to napraviti onda kad budemo smatrali da je to moguće. Važno je naravno da se odluka donese što prije, jer je za komisiju važno da definira koji su kapaciteti, koja su sredstva na raspolaganju, da se suočimo s određenim izazovima. Posebno se to odnosi na Europski zeleni plan. Mislim da je to jedan važan zajednički cilj i tu treba definirati jasno koje ćemo opcije prihvatiti kad se radi o proračunu. Mi ćemo se potruditi da najviše moguće pomognemo Šarlu da dođemo do kompromisa koji je potreban. Nama se čini da komisija Ursula von der Leyen je
već tako brzo iskomunicirala svoju ambiciju vezano za zeleni plan. Oni su to prihvatili u roku ne 100, nego 10 dana i naša analiza, a o tome ćemo i dalje raspravljati sa koleđom Evropske komisije. A radi vezano za mogućnost razvoja našeg gospodarstva u vezi sa tim zelenim planom, što znači da ćemo se posvetiti onim djelatnostima koje će nam omogućiti da se uskladimo sa onima što su izazovi četvrte industrijske revolucije. Tako smatramo da ćemo napredovati. I mi razumijemo da neke zemlje članice imaju poteškoće i tako da recimo na zadnjem sastanku u prosincu najviše se govorilo o zelenom planu i ugljičnoj neutralnosti koja bi se trebala postići do 2050. Bivše socijalističke zemlje imaju jednostavno drugačiju strukturu gospodarstva. Zbog toga procjene o tome koliko će što koštati za svaku zemlju članicu su vrlo komplicirane, teško ih se može precizno definirati i teško je